Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan Trend magazin. Grupa Kings iz Velike Gorice nedavno je u Karlovcu snimila video spot za svoj novi singl pod nazivom Veselo je. Premijeru spota imate priliku pogledati upravo sada. Je kiša ili snijeg, rekao bi pao meteor. Ti si mene dušo odvela na mjesto koji iz horror filmova. Oko mene carevi vladari, a samo prazni džepovi. Drže se ko hollywoodski glumci, al sjedim pićem do jutra u ruci. Oko mene, oko mene, oko mene veselo je, nema ritma, nema tona, nema veze, dobro nam je. Ti si mene, odvela na narodnjake, nema veze, nema veze, još te ipak volim najviše. Na čudna mjesta, da slušam i što ne slušam, da se divim čudnim stvarima, draga mene to ne zanima. Oko mene, oko mene, oko mene veselo je, nema ritma, nema tona, nema veze, dobro nam je. Ti si mene, ti si mene, odvela na narodnjake, nema veze, nema veze, još te ipak volim najviše. Oko mene, oko mene, oko mene veselo je, nema ritma, nema tona, nema veze, dobro nam je. Ti si mene, ti si mene, odvela na narodnjake, nema veze, nema veze, još te ipak volim najviše. Oko mene, oko mene, oko mene veselo je, nema ritma, nema veze, dobro nam je. Ti si mene, odvela na narodnjake. Nema veze, nema veze, još te ipak volim najviše. Omiljeno okupljalište na obali rijeke Kupe, nakon nekoliko je mjeseci opet otvoreno. Kako je prošlo otvorenje novo uređenog restorana, pogledajte u nastavku. Što je 4,5 mjeseca bio zatvoren zbog preuređenja, kultni karlovački restoran na desnoj obali Kupe, poznatiji kao Kvaka, nedavno je zasjao u novome ruhu. Nadamo se da je. Potrudili smo se, pripremali smo ovo cca mjesec i pol dana. Smatram da smo to relativno brzo napravili. Nove vlasnice, Renata Grubešić i Tatjana Rehorić, potpuno su preuredile ovaj restoran uloživši više desetaka tisuća eura kako bi nova Kvaka dobila drugačiji izgled. Nešto između retro, šebišik, vintage, nešto što je u principu bila moja davna želja i konačno mi se ostvarila. Potpuno novi interijer nije ostao nezamjećen kod brojnih Karlovčana koji su prisustovali otvorenju.
Osvježen je prostor, jako mi se sviđa. Što mislite o novom izgledu restorana? Impresionirana sam. Samo ako tako ostane, ako bude koliko toliko klijentela građanski orijentirana, ne kao što mi jesmo balkanski sistem, jel? Ne. Da čuvaju ovaj prvi dojam koji je fenomenalno, stvarno je lijepo. A kako bi zadržali razinu kvalitete, nove vlasnice osmislile su tematske dane, kao što je nedeljni obiteljski dan kako bi se roditelji, ali i djeca imali čime zabaviti. Zato se samo po sebi nameće pitanje, koju su ciljanu skupinu vlasnice odabrale? Vjerujem da ćemo se uspjeti približiti svoj klijenteli. Cijenama smo relativno pristupačni za grad Karlovac. Prepustit ćemo taj dio ljudima da dođu da provjere i da nam daju iskrenu ocjenu. Njihovu viziju prepoznali su i gosti. Vrlo je osvježen prostor, novo je i jako lijepo za nekve proslave rođendane, djevojačke večeri, pa čak i za neko malo vjenčanja. Jako je intimno i ugodno je jako. A to znači da ćete ovdje svrati u slobodno vrijeme da pojedete kakav obrok? Naravno, su šetnje i dobru klopu i naravno i koju cugicu. Neizostavna je vrhunska gastronomska ponuda koja je prilagođena svakom nepcu, ali i tradiciji koje je ovaj restoran ostao vjeran. Kakva kuhinja ovdje dominira? Možda neka specifična? Da li ste uveli možda neku internacionalnu kuhinju? Kuhinja, nastojat ćemo da ostane onako kao što je bila, kao što je poznata. Restoran Kvaka je inače kultno mjesto. U 7. mjesecu slavimo 50 godina postojanja istog. Ostavit ćemo ovaj dio ribljeg menija kao što je bilo, znate sami Kvaka je poznata po lignjama. Malo ćemo se približiti možda mlađoj publici vezano sa nekakvim rižotima, lignjama, što smo stavili po dosta popularnim cijenama. Za prave poznavaoce mesa stavili smo bifteke, ramsteke koji će biti servirani na jedan poseban način. Isto kažem, moći ćete se uvjeriti, dođite, provjerite i prosudite sami. Hoće li ovdje moći biti organizirane veće svečanosti? Pa u nekakvom prosjeku nekakvih cca 50, 60, čak i do 70 mjesta sjedećih. Baziramo se možda na nekakvim svadbenim svečanostima, krstitkama. Mislim da je prostor uređen baš za tako nešto jer je onak romantičan, a takve svečanosti su romantične. A znaš dobro da sam bola i da neću prekrasno netaknutu prirodu u središtu Karlovca, preuređeni interijer te obogaćeni jelovnik. Ne sumnjamo da će Kvaka ostati i postati omiljeno okupljalište gdje će mnoge Karlovčanke i Karlovčani, kao i turisti, rado svraćati. Nakon što ste u prošlotjednom izdanju Trend magazina imali prilike saznati nešto više o Duga Resa festivalu, donosimo vam drugi dio razgovora o ovoj manifestaciji te predstavljanje kandidata. Sa mnom su večeras ponovno akteri Duga Resa festivala, glavni akteri, Goran Topolovac, umjetnički direktor, dobro večer. Dijana Bečirević, predsjednica udruge Agora i Zoran Vilović, zamjenik gradonačelnika Duga Rese. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer. Evo, danas ćemo razgovarati o dvije teme koje smo izostavili prošli puta. Naime, riječ je o ždrijebu, zapravo redoslijedu natjecanja i ovoj prelijepoj statui koju će dobiti pobjednik samog festivala. Pa krenimo, dakle, možemo započeti zapravo prvo sa ždrijebom, može? Može. Evo, mi ćemo, dragi gledatelji, izvući prve sudionike, odnosno ne prve, njih 14,
Pa evo, Gorane, možeš ti preuzeti prvu. Evo, može. Znači, to je, evo, prva koverta, to je stvari redni broj 1, znači škola koja će otvoriti festival. I to je škola, osnovna škola Grabrik Karlovac. Dobra. Evo, možemo to ovako pribilježiti, znači to je broj 1. Dobro. Evo. Pod rednim brojem 2. Pod rednim brojem 2. Ivana Brlić Mažuranić, Ogulin. Super. Sada malo ja izmiješam da ne bi to bilo da neka nam šta i kaz. Evo, izvalite. Turen Karlovac. To je redni broj 3. 3. Tako je. Pa će biti broj 4. Koliko ih sad to učim? Evo, broj 4 je Vladimir Nazor Dugaresa. Domaćini. Domaćini, tako je. Dobro. Evo ga. Przo to nama ide. Cetingrad. Uh-huh. Osnovna škola Cetingrad. Broj 5. Broj 5. Evo, Zoran, imate li? Žakanje. Da sam sad opet, ja? Da. Evo. Broj 7, braća Seljan Karlovac. Broj 8, Banija Karlovac. Još malo? Da. Prva osnovna škola Ogulin. Broj 9. Broj 9. Goran, to nama se vješto bilježi, evo. Da, evo, da, bude, bez greške. Znači, 10. po redu nastupa osnovna škola Barilović. Osim što izvlačiš i bilježiš. Ne sve. Jedanaest. Uh-huh. Generalski sto. Uh-huh. Pod rednim brojem 12. Josip Dol. Uh-huh. I dvije još, znači sretni ili nesretni broj 13. Pretposljednja je Slava Raškaj iz Ozlja. Evo, i za damu. Na kraju. Ja sam mislila prepustiti tebe. Mogla si, da. Osnovna škola Netopić. Je posljednja. 14. Tako je. Evo sad zna redoslijed naših 14 kandidata. A mi smo danas u biti htjeli predstaviti ovu statu. Recite nam, Zorane, vi najbolje o čemu se radi. Pa evo ovako. Dakle, kad smo osmišljavali cijelu koncepciju festivala, pokušali smo stvarno biti što originalniji. U nastojanju da bolje biti najbolji original što možemo nego nečija bljeda kopija ili manje više uspješna kopija. Tako da stvarno smo krenuli od samog brendiranja festivala kroz autentični i originalni logo. Uh-huh. Isto tako kroz statu koja će biti dodijeljena pobjedniku festivala. Uh-huh. Prvo smo se dvoumili da li raditi odljev u bronci, ovo nosimo tamo. Kontaktirani su i određeni kipar i umjetnici i tako dalje. Međutim, naravno, s obzirom na financijske mogućnosti, ali na kraju mislim da smo odabrali najbolje rješenje, odluka je pala na keramiku. Uh-huh. Dakle, idejno rješenje, odnosno crtež, je izradio naš umjetnik gospodin Halovanić iz Dugerese, a samu izradu statue u keramici odradila je gospođa Lidija Maček Stanić iz grada Karlovca. A što statua predstavlja? Pa statua predstavlja svojevrsnu priču Dugerese. Znači, Dugeresa je poznata i od uvijek je bila poznata po pamučnoj industriji. Uostalom, sa razvojem pamučne industrije razvio se grad Dugeresa. Međutim, kroz povijest, odnosno kroz recentnu povijest nama blisku, bili smo svjedoci događaja i dešavanja koje su
neslavno završili, znači gubitkom 4.500 radnih mjesta, jednim gospodarskim kolapsom u gradu i u regiji. Tako da, ajmo reći, od hraniteljice cijelog grada Duge Rese i cijelog okolnog kraja prerasla je jedan slučaj, nesretni slučaj, i dan danas je ruglo grada i jedan veliki problem ili potencijal, zavisi kako ga želimo gledati. Tako da, kad gledamo s ove prednje strane statuu, ona definitivno asocira na dimnjak, koje je simbol, naravno, te pamučne industrije, uzdiže se iznad cijeloga kraja i tu je grb grada te natpis. S druge pak strane, kad okrenemo statuu, vide se isprepleteni slapovi koje su karakteristika, znači, rijeke Mrežnice, drugog simbola našega grada, onog kojim se za sad jedini možemo podičiti. Isto tako vidi se tu izvedene kuglice, odnosno mjehurići svojevrsni, koji su isto jasna asocijacija na slap. U samom podnožju, odnosno bazu statue, čini list lokvanja, te cvijet koji se uzdiže oko dimnjaka skroz do vrha i, znači, vidi se završetak. Znači, kroz ovu statuu ispričana cijela priča grada Duge Rese, znači jedno ljepše lice kroz Mrežnicu, jedno naličje kroz pamučnu industriju, koje nadam se da će iz ružnog pačeta se isto pretvoriti jednog dana u lijepog labuda. Ali budući da se radi o glazbenom festivalu, ovaj također statut podsjeća na mikrofon. Apsolutno. To je isto bila jedna ideja, da malo asocira i na taj mikrofon, zato je na kraju tako izvedeno i mislim da smo dobili ono jedan win-win rezultat, gdje stvarno sve objedinjeno. I već je proglašeno, ajmo reći, dugoreškim glazbenim Oskarom. Nama se sviđa ta asocijacija, definitivno je na mjestu. I bitno je istaknuti da smo, dakle, dali napraviti dvije statue. I oba dva su originalna rada. Jedan će biti, dakle, dodijeljen uz nagradno putovanje i pobjedniku koji će on predati svojoj školi u trajno vlasništvo, a drugi ostaje gradu Duga Resi kako bi opet iduće godine i svake naredne godine po tom drugom originalu bile izrađeni svake naredne godine nove statue, ali velim, važno je napomenuti, svaka statua je originalno umjetničko djelo, tako da ima svoju zasebnu vrijednost. Udruga Agora također će na Duga Resa festivalu predstaviti proizvode, odnosno sudjelovat će u promociji. Da, jedan dio rada u udruzi, on je malo simpatični i zanimljiv, to je kreativni rad. Odlučili smo organizirati kreativnu radionicu na kojoj će članovi, pretežno članice, a nadamo se neki pojedini član udruge, znači sudjelovati u izradi kolekcije proizvoda. Koji leitmotiv cijele kolekcije će biti, naravno, Duga Resa Fest, tatua, od nekih keramičkih proizvoda, dekupaža i papirnatih replika ove statue. Tako da, jednostavno, priliku za imati ovaj izuzetno lijep simbol nema samo pobjednik, već i ostali sudionici, posjetitelji festa. Mi ćemo se potruditi i mislim da ćemo uspjeti. Vjerujem da ćete uspjeti. Također, evo, u sklopu Trend magazina imam prilike upoznati sve vaše sudionike. Gorane, da li si ti došao u kontakt s njima, odnosno da li imaju tremu, kako pred samo natjecanje, pa ono, kakve su reakcije? Pa da, pošto kontaktiram sa svim školama i pošto sam ih sve obavijestio, jel, da će ih Maja kontaktirat za sva ta snimanja koja će se desiti, odnosno već se dešavaju, jel? Pa ne, oni se vesele svemu tome. Njima, uglavnom, većini je to svima prvi susret, i neki i sa TV kamerom i sa TV studijom i sa opće takvim jednim poslom, i svima njima je to onako, čak su neki nastavnici, jel, koji su voditelji timova, mi onako znali reći prijatno preko telefona, pa čemu sve to, zašto uopće idemo tako na veliko, jel? Pa treba ići na tako na veliko, mislim, da se pogotovo toj djeci koja će možda danas sutra se odlučiti za takav način izražavanja preko glazbe, pa će to postati nekakav njihov životni poziv, da već u samom startu vide kako to ide, šta to ide. Da im se sve prezentira, znači potpuno cijela jedna slika tog jednog svijeta da im se pokaže, tako da
već sad mogu vidjeti da li im se to sviđa ili ne. Hvala vam puno što ste bili moji današnji gosti. Hvala vam. Hvala ti. Ime i prezime prvo i koju školu predstavljaš? Milan Busić, osnovna škola Ivana Brlić Mažurnić Ogulin. I što ćete vi pjevati na festivalu? Pjesmu Ti si princeza. I koliko ste se dugo pripremali? Pa negdje oko mjesec dana možda. I što očekuješ od festivala? Pa pobjedu, naravno. Ne, Marino je. Jel se dugo baviš pjevanjem? Da. Mjesec dana. Što ti očekuješ od festivala? Isto pobjedu. Jel imaš tremu možda? Ne znam. Karlana Sabljak. I koliko se dugo ti baviš pjevanjem? Pa petog razreda. Imaš još neki hobi? Tenis. I kako su protekle pripreme? Jeste se dugo pripremali u ovih mjesec dana? Pa svaki tjedan po jednom, tako. I što ti očekuješ? Pa ne znam. Ne znam, još vidjet ćemo kako su ostali. Tvoje ime? Petra Puškarić. Ti već danas imaš tremu, hoćeš imat tremu na pozornici? Hoću, pa sigurno. Što očekuješ ti? Ne znam, mislim da su svi dobri. Uh-huh. Pa, kako bude. Kako je tebi bilo ovih mjesec dana pripremat se? Pa dobra, ja sam i doma isto vježbala nešto, pa tako. Uh-huh. Već dugo pjevaš? Pa isto od petog razreda. Uh-huh. Je, ti si princeza, nekog drugog svijeta tvoja riječ stvara čuda. Budi iskrena, uputi mi osmijeh, tek da znam, postojiš, nisam sam. Negdje izvan planeta. Evo, kako se ti zoveš i koju školu predstavljate? Ja sam Marta Miloš, dolazim iz prve osnovne škole Ogulin. Vi se predstavljate kao skupina od 6 učenika, ili tako, pjevača? Da, tako je. Kojom pjesmom? Stay od Rijane. I koliko ste se dugo pripremali? Pjesmu smo izvodili na školskom Valentinu, tako da se pripremamo od prvog mjeseca, znači to je 5 mjeseci. I što očekujete od nastupa na ovom festivalu? Pa puno, dobru zabavu i šta bolji rezultat. Kako se ti zoveš? Astrid Galetić. Koliko si ti dugo u ovoj skupini? Isto tako, od prvog mjeseca. A pjevanjem koliko se dugo baviš? Ja sam završila glazbenu školu, smjer klavir i gitara, tako da već 7 godina, 6. Da. I što očekuješ od festivala? Da što bolje prođe i da nadamo se da pobjedimo. Ja sam Petra Božić i bavim se pjevanjem od 5. razreda. I što ti očekuješ od ovog festivala? Pa dobru zabavu, što bolje plasmani. Da dobro prođe se. A uz pjevanje imaš još neki hobi? Tekvando, seba. Kako se ti zoveš i ti si isto u ovoj šesteročlanoj skupini, ili tako? Ja sam Teja Štajduhar. I koliko se ti dugo baviš pjevanjem? Pa, od kad sam se rodila, stalno beću. Jesi možda nastupala negdje već prije? Pa bila sam u Klincima, Ogulincima, to je bio dječji zbor u Ogulinu i onda smo stalno bili nastupali. I što ti očekuješ od ovog festivala? Pa da se dobro zabavimo, da upoznamo neke nove prijatelje i tako, možda čak i pobjedu. Uh-huh. Jesi zadovoljna kako ste uvježbali ovu pjesmu? Jesam, super je. Ja se ne bavim glasbom, ja sam plesač. Ante Polić, bavim se plesom već, službeno se bavim godinu dana, a inače se bavim onako cijeli život, ali baš plesno sudio sam godinu dana. Ti si napravio koreografiju, ili tako, za ovu skupinu? Koreografiju. Plešem u plesnom studiju Dream Tanje Metikoš. I nešto specifično o koreografiji, ili nam možeš ispričati? Pa, ništa sve je tajna, vidit ćete sve. Svi plešu, koji pjevaju? Svi. Jesi imao problema sa curama? Ne. Dobre. Što ti očekuješ, pobjedu ili eventualno isto samo zabavu? Više se veselim zabavi, a pobjeda može. Može proći. Super.
posljednja u ovoj šesteročlanoj skupini je? Darija Požega. Ti isto se sigurno baviš već dugo pjevanjem. Pa volim pjevati od uvijek, a u školskom sam zboru od petog razreda. I što ti očekuješ od ovog festivala? Pa zabavu, ali bilo bi lijepo i da pobjedimo, jer se dugo pripremamo, pa onda. Koreografija je bila naporna? Pa nije bilo teško, nije. Glavni koreograf je bio dobar? Je. Not really sure how to feel about it, something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way, I want you to stay. Kao prvo, predstavi nam se, molim. Ja se zovem Doris Mulac Božićević, idem u 8. razred u osnovnu školu Baniju. Predstavljam školu skupa sa još dvije cure, mi pjevamo sve tri. Pjevamo sve što ti nisam znala dati od Femine. Koliko se ti dugo baviš pjevanjem? Kad znam za sebe. Dugo, 14 godina. I već su ti poznati festivali, ili tako, već si nastupala dosta? Mhm. Na kojima? Joj, Mali Split, nekoliko puta, onda u Zagrebu, kako se to zove? Djeca na svjetlo na dlan, tamo. Vaga, tipično u Karlovcu, ne znam više puno toga. I što očekuješ od ovog festivala? To je sad teško reći. Ne znam, konkurencija, ja vidjela sam super pjevaju i... A što bude, bude. Uh-huh. A uz pjevanje imaš još neke hobije? Ajoj. Glazbena, drugi srednje sam, teoretski odjel, onda kuglanje, odbojka, ples, još tri zbora. I tako. I kako to sve stižeš? Naučena sam. Ne znam. Koliko ste se dugo pripremale ti kolegice? A mi smo počele tako trećem mjesecu. Mm-hmm. To je sad 3-2 mjeseca. Misliš da ste spremne za festival? A pa ne. A pa moramo mi još vježbati. Mislim, probe sad bit će zadnje 2 tjedna svaki dan i moramo naporno raditi. Mm-hmm. Ako mislimo nešto stvariti. Sve što ti nisam znala dati, sve za čim tuguješ, neka ti nebo vrati, to zaslužuješ. Sve što ti nisam znala dati, nađiš drugom, ne budi ljut, želim ti ljubav svijeta svu i sretan ti put. Znači, ja sam Petra, predstavljamo školu Oštarije, Siniša iz Rinka Rendulića. Uh-huh. Koju ćete vi pjesmu izvesti na festivalu? Odvaja kondios, ne ina na, prvo na hrvatski jezik. Uh-huh. Koliko dugo ste se pripremali i otkud baš ta pjesma? Pa, pripremali smo se 2 mjeseca, čuli smo ju i tako, došla nam je, ritmički nam se sviđalo. Vas je 7 u skupini i 2 vokala, ili tako? Da, tako je. Ja sam Gloria, isto idem, znači idemo sve zajedno u razred, tako da ono, uh-huh. Već smo tu prijateljice i baš se stalno družimo. Uh-huh. I koliko dugo se ti baviš pjevanjem? Pa to je više ovako u zboru i ovako kako doma malo pjevam, pa tako ono. Uh-huh. I 2 mjeseca ste se pripremali, ili bilo naporno? Pa je, mislim nije onako, ovako, ali više je to druženje nego što smo se pripremali. I što ti očekuješ od festivala? Pa sve najbolje. Da se zabavimo. A pobjeda će biti, možda. Ako ne, vidjet ćemo. Ja sam Lucija. Predstavljamo školu Oštarije Siniše iz Rinka Rendulića. Koliko ste se, znači 2 mjeseca ste se pripremili. Kako je tebi bilo? Je li bilo naporno? A malo, ali sve super. Uh-huh. Dobro. Zadovoljna si kako je to ispalo? Jesam. Odlično. Jesu cure bile dobre? Jesu. Jel se ti baviš dugo pjevanjem? A otkako sam krenula na zbor 2 godine. Ja sam Lara. Mi ćemo predstavljati područnu školu Štarije, a osnovna škola je Josipdol. Koliko se ti dugo baviš pjevanjem? A tako ne, otkako sam ušla zbor oko 4 godine. Jel tebi bilo naporno ova 2 mjeseca vježbati? Je, ali ali lijepo to, zabavno je. Uh-huh. Što ti očekuješ od festivala? Pa da se dobro zabavimo, da nam bude lijepo i... Pobjeda? Da. Naravno. Ti si? Ja sam Doris,
Znači mi smo sve osmi razred, idemo zajedno, zajedno se pripremamo već dva mjeseca i bilo je zabavno, bilo je malo naporno, ali zabavili smo se. I što ti očekuješ od ovog festivala? Pa zabavu, ali lijepo je pobijediti. Ja sam Martina, znači sve idemo skupo razred, jako smo povezane i uvijek jedna drugu podupiremo. I očekujemo onako da se lijepo zabavimo, a sad pobija da hoće doći, neće, nema veze, bitno je sudjelovati. Znači bilo je zabavno, a naporno nije bilo ili? A pa je, ali uz trud i prijateljstvo sve lagano. Ja sam Barbara, dolazim u Štare, to je mjesto pokraj Ogulina. Pripremamo se već dosta dugo i većinom se zabavljamo dok imamo probe. Koliko su bile probe? Svaki tjedan ili svaki dan? Svaki tjedan. Misliš da je to dovoljno za eventualnu pobjedu? Pa, još bi mogli više, ali dobro. Znači, misliš da niste se dovoljno pripremili? A jesmo. Jeste. Da. Hajde sada svi sa nama, djedi, baka, tata, mama, nej na na na, nej na na na. Ustanite, zaplješćite i u glazbu zaplješite, nej na na na, nej na na na, nej na na na, nej na na na, o na nej na na na, nej na na na, pjevaj sad. Glas mladih. Festival pjevača amatera održan je 90. godina u današnjoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Duga Resa. Pogledajte kako je to izgledalo. Ugasi me, da ne ništa dobi. Don't you forget. Don't ever cry, don't ever
nebo je u petak plakalo, od škole su se oprostili maturanti, a kako je bilo na Povrci i njihovom posljednjem zajedničkom koncertu, pogledajte u nastavku. Bio je petak, kiša je neumoljivo padala, šminka se razlila, roba se natopila. No to nije naše maturante spriječilo da se ludo provedu i proslave zadnji dan srednjoškolskog obrazovanja. Karlovački gimnazijalci svoje oproštaje od škole i kolega započeli su sad već tradicionalnim salonskim kolom, koji su zbog kiše umjesto na starom placu plesali u sportskoj dvorani na Rakovcu. Od njih se oprostio i prvi čovjek gimnazije. Sljedeće godine vjerojatno neće padat kiša. Onda se pridružite ovim sadašnjim trećašima, tu su negdje na trgu. Ovako, u ime svih nas koji smo 4 godine proveli s vama, ja vam želim zaista puno uspjeha, zaslužili ste ga. Danas poslije podne budite hladne glave i kako smo ono rekli, niko se ne smije zaboraviti. Pazite jedni na druge i sretno, živjeli. Na koreografiji je s maturantima radila Vera Vrbanac iz studija 23, a nakon salonskog kola gimnazijalci su zaplesali i uz neizbježni hit Happy. Dan rastanka s prijateljima pomiješao je osjećaje. Pjevajući Happy pustili su i pokoju suzu. Dolores, reci mi kako se osjećaš na današnji dan kao zadnji dan svoje srednje škole? Ja to ne mogu opisati. Ja sam danas smijela sam se, plakala sam u isto vrijeme. Mislim, drago mi je što je gotovo, ali opet ne mogu vjerovati da je gotovo. Više onak, neću ići u školu, neću kasniti na bus, ne znam. 12 godina idem u školu, onak, sad u ponedjeljak nemam obaveze, totalno mi je čudno. Ali sam ponosna. Jako i na sebe i na svoje kolege, stvarno smo odličan razred, složni smo i škola. Škola je, ne znam, ono, više nego što sam očekivala, stvarno sam prezadovoljna. Pa prije svega veselje, zato što je eto, završila jedna velika naša 4-godišnja era, ali tako tuga što se svi rastajemo, ali to je zapravo znak da smo uspjeli u ovom putu. Ima li tu možda i kakvih loših uspomena ili su sve samo dobre? Pa loše potisnemo, a dobre vladaju.
Petak poslje podne u Karlovcu je bio u znaku maturanata koji su povorkom kroz grad obilježili zadnji dan škole. Karlovački maturanti poznati su već godinama po svojim maturalnim kostimima. I ove godine maturanti ste zadnja dva tjedna nastave mogli uočiti po zanimljivim opravama. Bilo je tu filmskih junaka, likova iz poznatih filmova i crtića, ali i onih koji su svoj razred i školu predstavili natpisima na majicama. Osjećaje. Hoće li kiša pokvariti ovo? Normalno da neće. Ništa. Šta da ni ne pada. Mokri smo svi i dobro je. Čega ćete se najviše osjećat? Joj, svega. Ne znam. Da li će kiša pokvariti dobro raspoloženje? Neće, neće kiša ništa pokvariti. Kakvi su osjećaji danas? Odlično, ne, kiša nam uopće ne smeta. Najbolji, najbolji, uspučeni smo svi. Molim jedan ut... Kakvi su osjećaji danas? Mokri, ali presretni, maturanti su došli do Šrca Korana gdje ih je duboko u noći zabavljao Jole. Dobro večer, maturanti! Drži ruke, Jole! Nisi me voljela. Pa je, pa vi, vrlo je bitno da i iz obitelji nosiš taj mir, onda broj dva obiteljski su možda i genetski ovako malo svi veseli, trudi se doći naspavan, odmoran, pijen samo isključivo vodu kad pjevam i volim to što radim. Koliko ovakav posao ostavlja vremena za obitelj? U mom slučaju puno. Imaš period u godini kad radiš, period godine ne radiš, sad do Uskrsa je tako bilo, tako rekli šušta, malo maškara i nešto. Isto tako znamo da uživate u vožnji motociklu. Zašto se Karlovac nekad ne nađe kao destinacija za odredište gdje ćete popit kavu? Pa bio sam 2-3 puta u Karlovcu, odnosno prošao kroz Karlovac, ali ja se obično vozim preko tjedna, pošto ja vikendom većinom radim, a ovaj zimski period kad ne radim, onda to nije baš vrijeme za motor. Ja se ne volim voziti kaj 0 stupnjeva i tako. Veliki
veliki, veliki, veliki pozdrav svih gledateljima televizije Četiri rijeke, Karlovac od srca, Jole. I pozdravljam sve moje prijatelje, prijateljice, ima ih puno. Prolazi, prolazi, godina bez proljeća, ne mora, ne treba, a te se uje sjećam prejako, prejako, srce mi tebi hoće, a sad mi ostaje. Poznatih Jolinih hitova opraštamo se od još jedne generacije karlovačkih maturanata. Svima koji će se dalje školovati želimo da upišu fakultet koji žele, a ostalima puno sreće u pronalasku posla. No za početak svim maturantima želimo puno uspjeha na državnoj maturi. To bi bilo sve od nas. Vidimo se idući četvrtak. Ostanite i dalje uz program televizije Četiri rijeke.